za sve one koji su ikad imali medu. Ili su ga željeli imati. I napokon pada snijeg. Jelena i Stjepan uvijek žele snijeg za Božić. A je li lani bilo snijega? Mislim da nije. Ali zato preklani. Bio je to uistinu snježni Božić. I to Božić koji se pamti. A sve je počelo... da se sjetim. A da... Sve je počelo Jeleninim pismom. Wow, kad si ga svemirskog osvajača? Da barem to dobijem. Super, laserski pištolj. Mama je rekla nema više pištolja. A što to radiš? To je moja tajna. Da, da vidim! Mama, mama, Stjepan me gnjavi! U kući je sve bilo kao i obično. Jelena i Stjepan jurcali su naokolo, a ja sam glumio običnog medu. Što mi je kad-kad u istinu teško. Znate, svaki medo može se odmediti. A mljačko me uvijek izaziva da oživim. Ali ne dam se ja tako lako odmediti. Jer ma što se dogodilo, Medo nikad ne smije dopustiti da ljudi vide kako se kreće. To je prvo Medino pravilo. Mljacko! Pa ti ga neprestano gnjaviš. Je li te ovaj zločesti Mljacko ozlijedio? Sad ćeš biti ovdje. Mljacko! Što je Mljacku? Nemam pojma. Ma daj Stjepan pa ne viri. Ovo je za djeda Božićnjaka. Zar još vjeruješ u to? Što? Ma nema veze. Evo, za djeda Božićnjaka na sjeverni pol. I jedan mamin super božićni kolačić, ako gladni. Mljacko! Znaš li čuvati tajnu, Edo? Pisala sam djedu Božićnjaku i molila ga poseban dar za ovaj Božić. Ne, nije to. Molim ga da mi donese medu koji će biti samo moj. Stjepan kaže da ti možeš biti moj medo, ali ja mislim da si njemu još potreban. Ali upamti, moraš dobro čuvati moju tajnu. O, još jedan medo u kući. O ne, opet on! Mljačko, ostavi to ti, tlakava sisaljko. To nije za tebe. To je Jelenino pismo djedu Božićnja. Idemo vidjeti Snjegovića. Da, idemo. Što da učinim? Moram spasiti Jelenino pismo.
jedinstvena prilika da izvučem pismo. Možeš mirno spavati u ovakvoj situaciji. Jadna Jelena jako želi medu za Božić, a ti si požvakao njezino pismo djedu Božićnjaku. Pa kako će joj se ispuniti želja ako Božićnjak ne zna što treba donijeti? A još je samo dan do Božića. Moram pronaći djeda Božićnjaka i reći mu što se dogodilo. Kladimo se da u pismu piše gdje ga treba potražiti. Tako, jedna je zagonetka rješena. O, mljacko, zaboravio sam. Pa mede ne znaju čitati. Ali vole kad i netko čita. Ovako, nikad neću pronaći djeda Božićnjaka. Bolje da ovo sakrijem. Jelena bi bila žalosna. A što sad? O! No, lijepo. Samo mi je to trebalo. Mljacko! Srami se! Ostavi jedu na miru. Siroti, medo. Možeš tražiti koliko hoćeš, Stjepane. Nećeš pronaći darove ako ih djedica ne donese. Ma nemoj. A zašto je onda mama jučer kupovala darove u dječjem snu? Pa, ne znam. Pa to je jasno. Dječji san je najljepša trgovina igričaka na svijetu. Možda mama pomaže djedu Božićnjaku. Znaš kako je prezauzet. To je to. Ja bih mogao pomoći djedu Božićnjaku da ispuni Jeleninu želju. Samo trebam doći do dječjeg sna i pronaći medu kako ga želi. Nadam se da ću uspjeti. Svijet je tako velik i prepun ljudi. Moram pripaziti. Ne smiju me vidjeti kad se odmedim. Krećemo. Mljacko, užasno si zločest. Bože moj, ovo vani je tako veliko, veće nego unutra. No, nikad neću pronaći dječji san ako ne krenem. Tebe stavi ovamo. Idemo se provozati, ha? Juhu! San. Dječji san? Pa tu sam! Stjepan ima pravo. Ovo je čarobno mjesto. Ali imaju sve osim... Medvjedići!
Drugi kat. Zmajevi razni, olovke, boje. Sam izaberi i bit će tvoje. Treći kat. Lutkice, lopte, roboti pravi, vlakovi, truve, snovi najavi. Četvrti kat, bubnjevi bučni, vozila silna, biće iz mašte stvorenja divna. Peti kat, kola, gitare, fliperi novi, klizaljke, sanjke i brod što plovi, igrice razne, mata što prede, i slađani mucosti i poljeni mede. Mede! Hej, maleni, kako si ti pao? Bićeš ovdje da te svi vide. Ovo je zamka. Nabaviti medu za Jelenu teže nego što sam mislio. Moram se nekako spustiti, ali uza sve ove ljude... Dobro. A sad gdje su... Djed Božićnjak, sad mu sam mogu reći Jeleninu želju i on će sve srediti. Što je meni? Hej, ova mi se pomagačica čini nekako poznata. Pa da, Sanja, djevojka koja ponekad čuva Jelenu i Stjepana. A možda se i varam, djedovi pomagači uvijek sliče na nekog poznatog. Pa ti možeš hodati. Vidi, vidi, ti možeš i govoriti. Pa i ti možeš govoriti. Zaista? Joj, pa nikad prije nisam govorio. Hej, ljudi, ja govorim. Dobro nosi, štovani kupci. Želite da zamotamo? O, ne. Možete razgovarati sa šefom. Neobično, medo na baterije koji govori. Dječji san zatvara se za 5 minuta. Hvala što ste kupovali kod nas i želimo vam sretan Božić. Zar ne znaš prvo medino pravilo? Što bi bilo kad bismo svi počeli brbljati i trčkarati naokolo? Ti, nitko nikad više ne bi ni jedno medi povjerio nikakvu tajnu. Hvala što ste kupovali kod nas i želimo vam sretan Božić i novu godinu. S mjesta prestani. Moram te izvesti odavde. Ne pitaj me kako znam, ali ti si baš Medo kakvog traži moja prijateljica. Inače, ime mi je Edo. Edo Edward. A tebi? Pa nemam pojma. I pojma nemam kako znam hodati i govoriti. Zato što si nekome potreban. Što se dogodilo? Samo si se prvi put umedio. Nisi obična igračka. Ništa osobito. Jasno, jasno. I ja sam Medo. Dječji san se zatvara. Hvala što ste kupovali kod nas. O, moramo brzo odavde. Odmah. Što? Otići iz trgovine. Pa nisi mi prije rekao da moramo otići odavde. O, ne. Slušaj me. Tamo van ima više prekrasnih stvari nego što možeš i zamisliti. Osim toga, tamo si potreban. Jelena računa na tebe. To je tvoja obveza. Kao Mede. A tko je Jelena? Tvoja najbolja prijateljica. Samo ti to još ne znaš. Pođi sa mnom i sve će biti dobro. Ali ovo je moj dom. Gdje si? Moraš me poslušati. Neki ljudi ovise o tebi. Ti si dobar prijatelj, Edo, ali ja ne mogu napustiti svoj dom. Ali tebe čeka novi dom. Prepun... O, a što je to? To me nekako uzbuđuje. Utješi ga.
Jesi se izgubio? Mama će sigurno brzo doći. Ne plaći. Gdje si nestao? O, mili, hvala Bogu, tu si. Evo tvoga mede, uzmi ga. Tako, sad će sve biti u redu. Evo sad vidiš čemu služe mede. Mi usrećujemo ljude. Mede vole ljude i ljudi vole njih. Odista bi volio znati kakav je to osjećaj. Budi uz mene i uskoro ćeš doznati. Dobro. Doviđenja svima, ja odlazim biti potreban i biti voljen. U žuri, već zatvaraju. Kuda? Moramo izaći prije nego što... Zaključani smo! Ne, Edo, vidi ovo! Ne, čekaj! Edo, je li ovo tvoj dom? Ne, nije. A? Ispuštaj me! Baš izgledaš smiješno! Hej, Edo! Edo, baš je bilo super! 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 Jelena će biti strašno žalosna ako te ujutro ne bude našla pod borom. Možda će čak prestati vjerovati u djeda Božićnjaka kao Stjepan. Joj, mede zaista imaju važne obaveze. Točno. I zato nikada ne odustaju. Vas dvoje prilično kasnite. Da, danas sam malo u zaostatku. Kao da svake godine ima sve više djece. Hvala Bogu za sanjenu pomoć. Jesi li čuo? Ta pomagačica je ipak Sanja koja čuva djecu. Onda on možda i nije pravi djed Božićnjak, nego neki dobar čovjek koji mu samo pomaže. Baš kao i ti. I sad krećete kući? A ne, moram podijeliti još darova. Brzo, upadaj. Rado bih vam pomogla. Hvala, ali ove moram razdijeliti sam. Zamalo da zaboravim. Evo nešto i za vas, Ivo. Sretan Božić. Sretan Božić, gospod Horvat. Hvala. Hvala vam mnogo. I vama oboma sretan Božić. O, tako mi svega. Strip po kapetanu Munji. Obožavao sam ga kad sam bio malen. O, ali kako je on to znao? Divna večer. Nedostaje jedino snijeg. Volim kad za Božić pada snijeg. Sretan Božić! Sretan Božić! Pa doviđenja. Bilo je lijepo pomagati vam. A sad požuri. Za cijelo i tebe kod kuće čekaju lijepi darovi. Mislite zbilja? Ma siguran sam da je tako. Laku noć, Sanja. Sretan Božić. Sretan Božić i vama, dečki. Ha? Vidio nas je. Kao da je čitavo vrijeme znao. Snijeg. To moj novi dom. Je. Kako je lijep. Jupi. A kad ću dobiti ime? Čim ujutro upoznaš Jelenu. Hvala ti što si me pronašao, Edo. Imao sam pravo. Ovo je ljepše nego što sam mogao i zamisliti. Dačko. Edo. Stani. Edo. Edo, u pomoć. U pomoć.
Ćao, Edo. Ja sam jedna ništica, a ne Medo. Umjesto da usrećujem ljude, kriv sam što je jedan maleni Medo zauvijek nestao iz Jelenina života. Njezina se božićna želja nikad neće ostvariti. A mislim da ću se zauvijek pomediti. Što se to čuje? A, ništa. Da barem Božić nikad ne dođe. Hej Stjepane, diži se, Božić je! Joj, super! Napokon! Ne mogu to ni gledati. Baš ono što sam želio. A gdje je moj dar? Jadna Jelena. O, baš kakvog sam željela. Ha? Kako je lijep. Već ga volim. Edo, gledo, moj vlastiti Medo, vidiš? Pogledaj ga. Mislim da ću ga nazvati... Mucko. Mucko, upoznaj se s Edom. Bićete prijatelji. Edo, zar nije lijepo biti kod kuće? Mucik, ali kako? Za Jelenu od jeda Božišnjaka. I od Ede. Zdravo, Edo. Što radiš? Sjećanja. O! Sretan Božić, Edo. I tebi, mali moj Mucek.